Imali ste prilike nedavno čuti da je gospodin Zovko javno izjavio kako je on većinski vlasnik i da ima cirka 18.000 kvadrata prostora, pa po toj računici bi većinski vlasnik ne bio dužan 60 milijuna eura u ovih zadnjih 30 godina koliko nije plaćao pričuvu. Prema našoj slobodnoj računici to bi onda bio i iznos od oko 240 milijuna eura. I molimo ga ovim putem da nam dostavi dokaze da je doista plaćao zajedničku pričuvu i troškove održavanja jednako kao što to nameće svim ostalim suvlasnicima. Jedan od velikih problema također je činjenica da kada neki od ovih manjih suvlasnika ne bi platio zajedničke troškove, primjerice mjesec ili dva, upravitelj bi se koristio represivnim načinom naplate tih troškova, pa bi pokretao ovršne postupke i osim što bi naplaćivao te troškove, zakonske zatezne kamate, naplaćivao bi i enormne troškove odvjetničke, dakle odvjetničkih usluga, putem upravitelja koje upravo ti manjinski suvlasnici zapravo plaćaju. Bez njihove suglasnosti, dakle nitko od manjinskih suvlasnika upravitelju nije dao ovlast da određenu kategoriju vlasnika prisilno naplaćuje dug kada ne bi platili primjerice mjesec dva, a druge da uopće ne utužuje. Takvu odluku niti jedan od ovih manjinskih suvlasnika nikada nije donio. Evo, to su osnovni problemi koje zapravo dugi niz godina uzrujavaju sve ove suvlasnike i zato su oni odlučili stati protiv takvog načina poslovanja, potražiti zaštitu svojih prava, izvijestiti hrvatsku javnost da taj represivan način postupanja uprave koja donosi zapravo odluke umjesto njih samih, da tome mora stati kraj. Ono što želimo reći je činjenica da je unazad nekoliko dana, dakle unazad 5 dana, taj isti represivan i nasilan način se ponovio. Netko je od suvlasnika poželio poslikati oglasnu ploču upravitelja. Znači, dva suvlasnika su došla, poslikala oglasnu ploču, jer su htjeli biti obaviješteni o tome što upravitelj planira, da bi odgovorne osobe upravitelja fizički nasrnule na jednu od suvlasnika, fizički ju ozlijedile, a zbog čega je morala tražiti zaštitu policije. Evo, protiv toga stojimo danas. Mi smo protiv bilo kakvog nasilja, protiv smo bilo kakve nejednakosti u tretiranju vlasništva. Svačiji kvadrat vrijedi jednako. Kvadrat gospodina Međitija vrijedi jednako kao i kvadrat gospodina Zovka. Zašto oni su braća Halil i Florim Međiti, zašto oni plaćaju 25 eura po kvadratu, a gospodin Zovko kaže da plaća mi ne znamo koliko? Zašto tu nejednakost prilikom tretiranja vlasničkih prava ustrojava i provodi zadnjih 30 godina? Mi stojimo protiv toga. Smatramo da su svi građani Republike Hrvatske jednaki pred zakonom i da svi imaju pravo na jednak način ostvarivati zaštitu svojih prava i pravnih interesa. Protiv smo toga da ovaj prekrasan shopping centar na iznimno predivnoj lokaciji stoji zapušten, da godinama propada, da gospodin Zovko zapravo ne dopušta njima da poduzmu ikakve radnje usmjerene na uređenje prostora, na poboljšanje kvalitete rada. Znači, ti ljudi imaju pravo na zaštitu svoga rada. Također, ono što želimo naglasiti je da sve ove godine